Dobrodošli na nastavak predavanja od tribine od prošlog meseca. Jeste prošlo mesec i po dana, pa delo je kao da je bilo mnogo davno, a zapravo moram da vas podsjetim da smo tada počeli priču o poglavlju 23 i da je to poglavlje dosta obimno, da sam ja sve to pričala odjednom, svima bi bilo dosadno. I ja bih pričala sat i 15-20 minuta, vi biste pospavali, dakle ja sam to planski odvojila na dva dela da bi lakše moglo da se upamti. Tako da, ako se oni koji su bili mogu se setiti da sam govorila o pravosuđu i o korupciji, a danas ćemo da nastavimo sa osnovnim pravima, odnosno sa ljudskim pravima i sa slobodama. Naravno, sastavni deo i ljudskih prava i sloboda jeste diskriminacija, pa ćemo i o tome nešto reći. A čula sam nezvaničnu informaciju da je tema današnjeg predavanja ekologija. Ja sam najavila da će biti ekologija, ali ne za sad, nego do kraja godine. Dakle, imam nekakav plan. Govorila sam u Evropskom parlamentu da ćemo da pređemo nakon izbora, izbor novih zvaničnika i ishod evropskih izbora. I to bi bilo idealno da bude u oktobru, jer oni stupaju na dužnost od 1. novembra. Dakle, to je za oktobar. A za sljedeći mesec ćemo samo da se nastavimo na poglavlje 24, jer poglavlje 23 i 24 ja ne bih razdvajala iz zajedničkog tog razmatranja, a onda se iskreno nadam da će u decembru je ta međuvladina konferencija gde se možda otvaraju neka nova poglavlja, pa bih ja poglavljem 27 da napravim uvod u to što će možda da se desi da se konačno otvori ekologija. Dakle, ekologija ipak nije još došla na dnevni red, iako moja monografija na tu temu izlazi polovinom septembra, tako da tamo će biti aktualno višestruko u drugom delu jeseni. E dobro, sad pošto smo prešli ovaj uvod, možemo na konkretne stvarčice da pređemo. Kada je reč o ljudskim pravima, odnosno osnovnim pravima, u Srbiji je uglavnom taj zakonodavni i institucionalni okvir uspostavljen. Međutim, kao primetili ste o svim kojim god poglavljima da smo razgovarali, uvek je problematično to koliko se taj zakonodavni okvir i primenjuje u praksi. Dakle, apsolutno to nije nikakva novost da se, od kada je zapravo počeo proces pridruživanja od studije izvodljivosti od 2005. godine, glavni problem je nesprovođenje onoga što se donosi. Pa je i sa ljudskim pravima, a i sa slobodama, posebno sa slobodom izražavanja, ali i u velikoj meri sa diskriminacijom. Danas ćemo najčešće pominjati to, urađeno je to, ali ipak nije provedeno to i to. Dakle, i u ovoj oblasti, ova oblast naravno pokriva i prava nacionalnih manjina. Ovo su neke opšte ocene, dakle, krenut ću posle na pojedinačne oblasti u okviru ljudskih prava i sloboda. Ono što je važno jeste da su izmene i dopune koje poboljšavaju položaj nacionalnih manjina, odnosno zakonodavni okvir koji reguliše položaj nacionalnih manjina. Prošle godine su te dopune stupile na snagu, to je jedna ovako veća stvar u ovoj oblasti. Ali generalno, koje su preporuke koje komisija, dakle, samo mali uvod, ovo je ono kako komisija u godišnjem izveštaju ocenjuje stanje u poglavlju 23, odnosno konkretno danas pričamo o poglavlju 23, ali to je onaj godišnji izveštaj o svim poglavljima, dakle, za one koji nisu upućeni skroz u materiju. Dakle, komisija preporučuje Srbiji u ovoj oblasti da mora da ojača institucije koje garantuju i da garantuje nezavisnost tih institucija. Sećate se, prošli put sam pominjala institucije koje se bave korupcijom, koje zapravo treba da budu nezavisne, pa isti taj problem stoji i sa ovim institucijama koje su u sektoru osnovnih prava, a misli se pre svega na poverenika za informaciju od javnog značaja, poverenika za rodnu ravnopravnost, zatim ombudsmana, dakle to su te institucije koje se bave zaštitom ljudskih prava i kojima bi trebalo da se garantuje veća nezavisnost. Zatim, druga preporuka komisije jeste da se moraju da se pojačaju mere za zaštitu prava lica koja se suočavaju sa diskriminacijom. Mnogo je takvih lica koja se u našoj zemlji suočavaju sa diskriminacijom, a pre svega se misli na pripadnike osobe sa invaliditetom, zatim osobe sa HIV-om, AIDS-om, kao i na pripadnike lezbijske, gej, biseksualne, transrodne populacije, pošto moram sve zajedno da izgovorim, jer zapravo zajednička je ta kategorija. Dakle, Pored ovoga, država mora da uradi dosta na tome da se procesuiraju zločini, krivična dela učinjena iz mržnje, dakle, vrlo povezano s ovim prethodnim, sa diskriminacijom pomenutih osoba. I također povezano sa tim da se usvoji nova strategija u borbi protiv diskriminacije. I na kraju da se obezbedi dosledna primjena onih zakona koji se odnose na nacionalne manjine, ali uključujući i Rome. Zašto uključujući i Rome? Zato što Rome ipak diskutabilno je da li jesu ili nisu nacionalna manjina, a posebno ako se ima u vidu da među samim Romima postoje razlike. Dakle, oni nisu jedinstveni da bi se tretirali kao jedinstvena nacionalna manjina. Zato postoje te nedoumice da li su oni nacionalna manjina ili nisu, ali se prema njima postupa kao da jesu nacionalna manjina. Zato kažem nacionalne manjine uključujući i Rome. Najopštije posmatrano, svima vam je poznato to da su ljudska prava danas internacionalizovana. Dakle, i taj pojam se dosta često zloupotrebljava na međunarodnom nivou. Kad kažem zloupotrebljava, mislim na neke intervencije koje se koriste u svrhu spašavanja ljudskih prava. Ovi instrumenti o kojima ću danas govoriti, to su ne pripadaju toj kategoriji. Dakle, nije u tom smislu internacionalizacija ljudskih prava, već su to neke konvencije koje su donete u okviru Saveta Evrope. Ne znam da li se sećate kada je Srbija nakon 5. oktobra trebalo da postane članica Saveta Evrope, pa trebalo je veliki broj nekih konvencija da se usvoji. Dakle, upravo Savjet Evrope se bavi pitanjem ljudskih prava i onaj čuveni sud u Strazburu, dakle, to ćemo malo kasnije nešto reći, to su te konvencije, ti instrumenti. Dakle, Savjet Evrope nema nikakve mehanizme sile, prinuditi, nikakva intervencija je moguća. Prosto napravila bih razliku između intervencionizma u svrhu zaštite ljudskih prava i ovih evropskih instrumenta o kojima danas govorim, poput konvencija nastalih u okviru Savjeta Evrope, krovne institucije za zaštitu ljudskih prava u Evropi. I naravno, jedan od preduslova da se uopšte postane kandidat za članstvo jeste da država bude član Savjeta Evrope. Pa, s tim u vezi, sa tim instrumentima, Srbija je potpisnica 8 od 9 međunarodnih konvencija. Jedino, trenutno nije potpisnica konvencije o zaštiti prava radnika, migranata i članova njihovih porodica. Još uvek nije potpisano, dakle ne znači da neće biti, ali trenutno samo ta konvencija fali. I ono što je važno za Srbiju jeste da je odobren status posmatrača u Evropskoj agenciji za osnovna prava. Šta je sad, da vas ne zbunjujem sa tim pojmom, verovatno nisam ni čuli za Evropsku agenciju za osnovna prava. To je jedna od, dakle, nije u okviru Saveta Evrope, to je agencija nastala u okviru Evropske unije. Evropska unija može da osniva mnoštvo nekakvih agencija u svim mogućim oblastima. To su specijalizovane agencije koje nemaju direktnu nadležnost u smislu da mogu direktno da se mešaju u te oblasti za koje su nadležne, ali unija koristi njihove savete i preporuke za dobru praksu. Pa između ostalih, ova agencija je relativno kasno nastala. Treba da pomenem da su one osnovane još od početka uspostavljanja ekonomske zajednice, a ova je nastala 2007. godine, konkretno ova Evropska agencija za osnovna prava. I u okviru nje, zapravo šta se radi, razmenjuju se iskustva o preporuke za najbolju praksu. Dakle, Srbija je, kao što rekao, postala posmatrač, naravno ne može postati član jer nije članica Unije, ali može da vidi koje su najbolje prakse u Evropi na temu zaštite ljudskih prava. E sad, došli smo do Evropskog suda za ljudska prava, odnosno famoznog suda u Strazburu. I verovatno ste stekli utisak, ja sam dakle stekla taj utisak u javnosti, da svako malo neko se žali sudu u Strazburu i čujete kako je dobio presudu. Zapravo to jeste istina jer je od 13 slučajeva država Srbija tužena i izgubila 12 puta. Dakle, to je apsolutno ovako posmatrano, samo onaj ko nije imao mogućnosti i nije se žalio sudu u Strazburu, nije dobio državu Srbiju na tom sudu. Dakle, za kršenje ljudskih prava i osnovnih sloboda. Dakle, sud je naravno zadužen za ono što je, čime se bavi Savjet Evrope i zašto je osnovan zapravo da se bavi nadzorom nad ljudskim pravima u Evropi. Od tih 12 slučajeva, 4 kršenja se odnose na pravo na pravično suđenje. Sad ćemo da se vratimo malo na ono pravosuđe od prethodnog puta. Zatim 6 na dužinu postupka. Dakle, onda smo rekli da postupci traju beskonačno dugo. Upravo je država Srbija dosta para, rekla bih, izgubila, a i tek će verovatno gubiti ako redom oni koji su oštećene strane nastave da je tuže sudu u Strazburu. Jedan je za neizvršenje i jedan za zaštitu svojine. Pored toga, postoji trenutno pred Komitetom ministara Savjeta Evrope 69 predmeta protiv Srbije je u postupku pojačanog nadzora, pojačanog monitoringa. Dakle, iako smo malo pre rekli da se u oblasti osnovnih prava, da smo harmonizovali propise i da taj zakonodavni okvir postoji, ove brojke pred sudom u Strazburu i pred ovim Komitetom ministara Savjeta Evrope pokazuju da upravo ono, kako sam i počela današnje predavanje, da se odstupa od primene mnogih od tih propisa. Jer priznaćete da nije mala stvar da je od 13 slučajeva 12 slučajeva, država Srbije je izgubila 12 slučajeva. Tako da samo potvrđuje moju početnu tezu da je ključni problem u postupku pristupanja Uniji, ne sprovođenja onoga što smo usvojili, ali zapravo priča o tome, uvek je akcenat na tome koliko se toga usvojilo, a ne koliko toga se sprovelo. I vidjet ćete, kada vam se predstavljaju ti rezultati, retko ko će govoriti o tome, a šta zapravo mi to primenjujemo u praksi. Nego ćemo reći, sve smo propise harmonizovali, tu je sve sjajno, a zapravo ipak u mnogim oblastima, u gotovo svim, se ne primenjuju potpuno propisi koji su usvojeni u sklopu harmonizacije i približavanja Evropskoj uniji. Takođe, da se vratimo sad na one institucije koje treba da budu nezavisne i koje se bave zaštitom ljudskih prava u okviru države Srbije, pa počet ćemo od zaštitnika građana. Ovo je izveštaj koji se odnosi na 2018. godinu. Tokom 2018. godine broj pritužbi koji su građani Srbije podneli zaštitniku građana se smanjio za nekih 20%, a zapravo i zaštitnik građana ima mogućnost da utiče na organe vlasti tako što daje određene preporuke da nekakve stvari treba da se promene, odnosno poprave. Taj broj preporuka koje je zaštitnik građana uputio organima vlasti tokom 2018. je oko 800 preporuka, gotovo isto kao 2017. Dakle, tu ne postoji nikakvo odstupanje. Ono što je problematično u vezi sa ovom, ne samo sa institucijom, nego sa njenim efektima njenog delovanja, jeste što Narodna skupština Republike Srbije 4 godine za redom na onoj završnoj sednici krajem godine nije raspravljala o godišnjem izveštaju zaštitnika građana kao i poverenika za zaštitu informacija, zaštitu ličnosti i podataka ličnosti. I to je, vlada zapravo nije donela zaključke u vezi sa tim izveštajem. To znači da se nekako sistematski ignoriše ono što su preporuke i šta zapravo ove institucije rade. Na taj način se ne podriva direktno njihova nezavisnost, ali se osporava njihovo postojanje. Dakle, neuključivanjem u razmatranje zaključaka do kojih ove dve institucije, a ne samo njih dve, dakle, govorili smo i o Savjetu za borbu protiv korupcije, odnosno Agenciji za borbu protiv korupcije. Dakle, to je problem sa institucijama i u ovoj oblasti. Sada bih nešto rekla na temu, ovo isto je jedan komitet koji postoji u okviru Savjeta Evrope. Naravno, sve institucije, većina zapravo institucija koje ću pomenuti na evropskom nivou postoji u okviru Savjeta Evrope. Evropski komitet za sprečavanje mučenja i nečovečnog ili ponižavajućeg postupanja i kažnjavanja. To je ta jedna institucija u okviru Savjeta Evrope koja se bavi ovom temom. Je uputila veliki broj preporuka tokom 2018. Srbiji. I oni su prošle godine u junu napisali u izveštaju kako je u Srbiji vrlo prihvatljivo. Dakle, normalno je da zlostavljanje bude praksa u policijskoj kulturi. Dakle, to će većina građana Srbije i potvrditi, dakle, ne samo što iz ovih preporuka sa strane, odnosno sa nivoa Savjeta Evrope, već gotovo predstava koju mi imamo o postupanju u policijskim stanicama i toj policijskoj kulturi baš se bazira na tom zlostavljanju u većoj ili manjoj meri. Dakle, takvu sliku imamo svi ili većina nas. Ono što je također važno jeste i zlostavljanje u okviru socijalnih ustanova. Dakle, ovaj komitet se bavi i tim preporukama, a nešto kasnije ću na tu temu nešto reći. Imali smo prilike često da gledamo u medijima kako se postupa prema korisnicima ovih nekih ustanova. Dakle, i sve to spada u kršenje osnovnih prava, odnosno u diskriminaciju i u nečovečno postupanje. Odmah sa tim u vezi jesu i zatvori. Dakle, sljedeća osnovna prava su prava pritvorenika. Jeste se započelo sa renoviranjem zatvorske bolnice u Beogradu, ali još uvijek nije potpuno realizovan taj plan za smanjenje prenaseljenosti zatvorskih ustanova u našoj zemlji. A također, postoji, zapravo i odluka je doneta da se o alternativnim sankcijama, koja se još uvijek ne sprovodi u potpunosti. Kad kažemo alternativne sankcije, mislimo na nanogice i na ostale slične kazne koje zapravo nemaju više gde da se služe, nemaju mesta više da se služe u ovim uslovima, u postojećim zatvorskim uslovima na nivou zemlje, a vrlo je, priznaćete, skupo za državu da pravi nove zatvorske, pored svega drugog u što treba da se ulože, napraviti nove zatvore. Mislim da je to onako... može da zvuči paradoksalno u krajnju ruku. Sada, pored onog zaštitnika građana, pomenula sam da je i poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka ličnosti. To je ona druga nezavisna institucija koja se bavi zaštitom ljudskih prava. Sećate se svi, naravno, na tom mestu je bio dugo godina gospodin Rodoljub Šabić, pa je onda nekako ove naše institucije, ove dve, zaštitnik građana i poverenik za informacije, su bile povezane sa konkretnim ljudima. Danas, odnosno u decembru prošle godine, je mandat povereniku Šabiću istekao. Imamo izabranje novi poverenike, ali ja sam sigurna da niko od vas ne zna trenutno kako se taj čovjek zove, zato što su te dve funkcije bile uslovno rečeno personalizovane i jako su nezavisne. Uslovno, sticajem okolnosti su bile personalizovane. Ono što nije glavni problem sa ovom institucijom, što Šabić više nije poverenik, a što ne znamo novog poverenika. Problem je što ta institucija, kao i mnoge druge institucije, poput Saveta za borbu protiv korupcije, nemaju dovoljno kapaciteta, nemaju dovoljno zaposlenih i ne mogu da obavljaju zadatke koji su im povereni. Što se tiče zaštitnika građana, on je nekako u najboljem položaju, najviše je razvijen, najviše kapacitete ima, međuvremeno se najviše razvio zapravo kao institucija, ali povereniku trebaju adekvatni resursi kako bi obavio sve zadatke kog god bio poverenik. Dakle, na stranu to ko je naš, zapravo ne znam ni ja, kad se zamislim tačno kako se čovjek zove, sam zaboravila. Pošto smo završili sa osnovnim pravima, sad ćemo da pređemo na deo koji se odnosi na slobode. I prvo ćemo da se bavimo slobodom izražavanja. Zašto prvo slobodom izražavanja? Zato što je to jedna kritična, sporna tačka u odnosima između... u načinu na koji je država Srbija doživjela ovaj posljednji izveštaj komisije. Dakle, najveće kritike iz tog izveštaja se odnose upravo na slobodu izražavanja. Sad ćemo da vidimo zašto zapravo su te kritike. Mislim, da li te kritike stoje, to nije na nama da procenjujemo, ali zašto je zapravo se najveća buka povela na tu temu slobode izražavanja. Generalno, izvestan nivo pripremljenosti u ovoj oblasti jeste ostvaren. Ono što je jedina zapravo pozitivna tačka jeste da je famozna medijska strategija krajem prošle godine doneta. I to je doneta na način na koji je trebalo, inkluzivno i transparentno. Nacrt te strategije zapravo. i ove konsultacije oko daljeg razvoja strategije i dalje su u toku. Dakle, to je apsolutno jedan pozitivan korak koji se odvija kako treba. Ali, nije moguće reći da je sloboda izražavanja, posebno medijska sloboda, kompletna. Zašto? Zato što imamo slučajeve pretnji, zastrašivanja i nasilja nad novinarima i oni su vrlo uočljivi. Nekoliko slučajeva jeste rešeno, dakle nije tačno da je to apsolutno medijski mrak i da se ništa ne dešava po tom pitanju. Čak je i doneta konačno prva presuda za ubistvo jednog novinara, ali dosta toga još tu treba da se uradi. Dakle, ne samo po pitanju slobode izražavanja, nego u vezi sa kompletnim medijskim sektorom. Šta treba da se radi u vezi sa medijskim sektorom? Pa, konkretno, odnosi se na kriterijume u pogledu transparentnosti vlasništva i finansiranja medija. Zatim, odnosi se također i na sprovođenje propisa koji su u vezi sa regulatornim telom za elektronske medije, odnosno njegovom nezavisnošću i kapaciteta da deluje kako treba da deluje. Dakle, i ako se opet osvrnemo na to, to je opet problem kako da jedno nezavisno telo koje treba da bude nezavisno bude zapravo i stvarno nezavisno i kako da ima stvarno kapacitete da radi to što treba. Pa i to regulatorno telo za elektronske medije isto nam se nalazi u istom košu sa svim ovim institucijama koje su nastale nakon 2000-te i koje su nastale zapravo tokom procesa pridruživanja. Ono što je važnije od ovog regulatornog tela za elektronske medije jeste, što je zapravo i preporuka komisije, da mora da se napravi takvo okruženje u kome se može ostvariti sloboda izražavanja i da se obezbedi da organi koji su zaduženi za to procesuiraju pretnje i slučajeve pretnje zastrašivanja novinarima u potpunosti, kao i fizičke napade na njih. Dakle, to je ono šta je izazvalo najveći što je odjeknulo najviše u javnosti. I čak i visoki zvaničnici naše države su reagovali tim povodom, buneći se da je ovaj godišnji izveštaj montiran. A zapravo, taj izveštaj, ako se posmatraju izveštaj 10 godina unazad, vidjet ćemo da svaki put za slobodu izražavanja je pisano nešto slično. Dakle, nije to sad nastalo, nije to napad na aktualnu vlast, to je prosto nešto što se ne menja godinama. A sada je to, kažem, uzburkalo duhove kao nijedan drugi prethodni godišnji izveštaj. Čini mi se da je upravo ta kritika na slobodu izražavanja, ne čini mi se zapravo, nego je tako baš, a pratim dugo godina te izveštaje, nikad neka tema koja nije politički osetljiva u smislu da to nije Hag i nije Kosovo, da je toliko buke podigla nakon objavljivanja godišnjeg izveštaja. Vi se možete ili ne morate složiti sa mnom, dakle to je moj utisak da ništa pre toga, odnosno samo ove veće spoljno-političke stvari, pitanja nacionalnog identiteta mogu da uzbukaju takvu masu, jer to su radile ranije. Šta je zapravo preporuka što treba uraditi u ovoj oblasti? Jeste da se naravno ova strategija do kraja realizuje, medijska strategija, dakle do kraja da se vodi na transparentan i inkluzivan način. Da se obezbedi odgovarajuće finansiranje radiodifuznih usluga, javnih radiodifuznih usluga. Također, kada govorimo o ovim javnim radiodifuznim servisima u Vojvodini i Srbiji, ta sredstva koja su dostupna sada nisu dovoljna. Zašto nisu dovoljna? Taj način finansiranja je zapravo vrlo osetljiv na politički uticaj. A kakav je? To je neka privremeni model finansiranja, kombinacija pretplate i subvencije iz budžeta i komercijalnih prihoda, i onda to znači da promjena političke vlasti dovodi do nekih spornih odluka kako će se koji od tih servisa finansirati. Dakle, u tome je suština tog političkog uticaja. Znači, sloboda izražavanja je glavna, ispalo je da je glavna sloboda u poglavlju 23, ali imamo tu i neke druge slobode. Pa među njima imamo slobodu okupljanja i udruživanja, koja apsolutno zajamčena Ustavom i najčešće se nema primjedbi na slobodu okupljanja i udruživanja. Ovdje je zakonodavstvo u skladu sa evropskim standardima i postoje neke zamerke koje ODIHR, to je organizacija, nećete reagovati, nije u okviru Savjeta Evrope, nego u okviru OEPS-a. To je Kancelarija za demokratske institucije koja se bavi zaštitom ljudskih prava. Dakle, evo, druga institucija, međunarodna organizacija da se danas pominje koja ima nekakve mehanizme za zaštitu ljudskih prava. A posebno u oblasti zabrane diskriminacije je potrebno dalje usklađivanje sa evropskim propisima. Sad smo došli do diskriminacije koja nekako i kod ovih osnovnih prava i kod sloboda, čini mi se, diskriminacija nije posebna oblast. Ona je prosto sve prisutna kroz, čini mi se, sve četiri polja u okviru poglavlja 23. Stara strategija za borbu protiv diskriminacije je istekla još u januaru prošle godine, a nova još uvek nije doneta. To nije najveći problem, naravno, u vezi sa diskriminacijom. Izmene i dopune Krivičnog zakonika iz 2016. godine u vezi sa zabranom i kažnjavanjem krivičnih dela rasne i druge diskriminacije nisu u potpunosti usklađeni sa tekovinama EU, a zapravo prema godišnjem izveštaju poverenika ili ti poverenice u našem slučaju za ravnopravnost, najveći broj pritužbi, njoj se odnose pritužbe za diskriminaciju, se dobija na osnovu rodne diskriminacije, invaliditeta i starosnog doba. Što se tiče ravnopravnosti, rodne ravnopravnosti ili te ravnopravnosti žena i muškaraca, taj novi zakon još uvek nije donet. Ali prema nekom indeksu rodne ravnopravnosti koji Evropska unija objavljuje svake godine, Srbija se visoko nalazi na toj lestvici. Najveći napredak je ostvaren u oblasti politike. A zašto je ostvaren taj napredak? Zato što postoji propis koliki procenat žena mora da bude u nacionalnim skupštinama, gradskim skupštinama, regionalnim skupštinama, u svim institucijama, znači u vladama na centralnom, lokalnom ili regionalnom nivou. Zato je Srbija zapravo ispoštovala, taj propis i formula ispoštovala i rodna ravnopravnost je prisutna na tom političkom nivou. I u vladi koliko ministarstava. To je jedna prećutna zapravo, ne postoji baš tačno, ali da treba određen broj žena da bude na ministarskim mestima i to je vrlo očigledno ispoštovano. Dakle, rekli bismo da je Srbija lider rodne ravnopravnosti u politici, ali isključivo u politici. Koje su to žene koje nisu u politici su i tekako diskriminisane. Pa među njima su najdiskriminisanije žene koje žive na selu, starije žene, žene koje imaju neki invaliditet i žene Romkinje. Po pitanju diskriminacije žena interesantno je to što je, mislim i napredak je ostvaren u ovom polju, što je usvojen novi zakon o sprečavanju nasilja nad ženama i na osnovu tog zakona je veliki prijavljen novi broj slučajeva nasilja. Tu bih samo jednu malu digresiju napravila. Meni se čini da je taj zakon pružio velike mogućnosti i za zloupotrebu prijavljivanja nasilja. Dakle, ne sporim apsolutno da je u mnogim slučajima bilo neophodno, ali mislim da je nije baš dobro i najbolje regulisao neke oblasti, pa mislim da su čak neki zloupotrebljavali. Imala sam prilike da razgovaram sa ljudima koji rade u MUP-u na tu temu i kažu da su neke od prijava potpuno besmislene i tačno se vidi da su iskorišćene. Ne kažem, svaki zakon ima rupe i ovaj zakon ne bi trebalo da ima rupe. Suština je baš u tome da on, mislim, jer rupe u njemu vode stvarno nekim ozbiljnim slučajevima nasilja. Dakle, može da se, loše posljedice su sa rupama u ovakvom zakonu. A naravno, taj novi zakon čak toliko je relativno nov da čak ni svi socijalni radnici ni policija nisu dovoljno obučeni da ga sprovode, kakav god zaje. Bez obzira na to što je uspostavljena nova SOS linija za žrtve nasilja, čini mi se, iako generalno jesu smanjen broj nasilja, ipak to je u nekom, to je moje neko viđenje, na visokom nivou. Imamo prilike, skoro smo imali prilike da čujemo, dakle, nije da baš institucije rade svoj posao potpuno, iako se novi zakon primenjuje, jer se neke velike tragedije ipak nisu izbegle. I iako smo harmonizovali taj propis, iako ga relativno uspešno sprovodimo. Dakle, pored diskriminacije, odnosno zlostavljanja i sprečavanja nasilja nad ženama, imamo naravno sljedeće kategorije diskriminacije i nasilja nad decom. Kad je generalno plan zaštite dece, prava deteta kad su u pitanju, tu nam manjka, ovaj Nacionalni savjet za prava deteta još uvijek nije uradio akcijni plan, iako je 2015. još istekao stari. I ovaj nacrt strategije za prevenciju zaštite dece od nasilja još uvijek nije usvojen. Dakle, meni se čini da se o ovoj temi mnogo više govori nego što se još uvijek konkretno radi. Dakle, ovo će se u jednom trenutku realizovati, ali prosto nekako je prvenstvo dobilo nasilje nad ženama nego prava deteta, što mislim da ne bi trebalo da se odvaja. Kada je reč o osobama sa invaliditetom, tek tu, dakle, Srbija jeste potpisnica Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima osoba sa invaliditetom, ali ono što sam pomenula na početku, govoreći o nehumanom postupanju u socijalnim ustanovama, dakle, nedostaju sredstva za razvoj usluga u zajednici lica koje moraju biti smeštena u određene socijalne ustanove, posebno onim licima koji imaju psihosocijalne i intelektualne smetnje u razvoju. Upravo se u tim ustanovama najviše u našoj zemlji nedostaje primjena tih međunarodnih standarda. Dakle, tu je nehuman odnos i to smo imali prilike vrlo često iskačuti neki slučajevi gde tretmana takvih osoba u ovim ustanovama. Dakle, ako je diskriminacija negde veoma prisutna, onda je to u oblasti ovih socijalnih službi, dakle i ustanova u okviru socijalnih službi, posebno, kažem, za ove osobe sa psihosocijalnim i intelektualnim smetnjama u razvoju. Došli smo sad na LGBT populaciju. Sada došli smo do te situacije da su zapravo dve parade ponosa održane i da možemo reći da se u ove osobe nekako manje diskriminisane danas nego što su bile pre nekoliko godina, samim tim što su te parade održane bez incidenata sa jedne strane, i što je premijerka bila učesnik njima, a verovatno je to dovelo do tog uspeha. Međutim, imamo i dalje, naravno, prisutna su dela zločina iz mržnje zbog seksualne orijentacije, ali ove osobe su manje diskriminisane od osoba sa invaliditetom i od starih osoba, posebno od žena Romkinja i žena sa sela. Dakle, to je nekako, ako ćemo da poredimo ovu diskriminaciju, ipak nisu LGBT populacija, više nije visoko na listi najdiskriminisaniih u našoj zemlji. Sad, ono što je povezano i sa slobodama, i sa pravima, i sa diskriminacijom, jeste pristup pravdi. Šta to znači? Znači, Zakon o besplatnoj pravnoj pomoći se odnosi na ona lica koja su ranjena u određenim oblastima, znači ili su žene koje su žrtve nasilja ili su osobe sa invaliditetom, a nemaju mogućnosti da angažuju advokata. Besplatna pravna pomoć upravo nudi pomoć najranjivijim tim grupama. I taj zakon treba tek da se počne da se primenjuje, dakle od oktobra. Ne znamo kakva će biti primjena, jer još uvijek nije stupio na snagu, ali bitno je da je donet, i to je ono što je najnormalnije regulisano, evo konkretno u slučaju Austrije. Imam prijateljicu koja tamo živi i koja se borila sa bivšim suprugom u tom pitanju. Dakle, te službe su toliko savršeno organizovane da je ona sa takvim advokatom uspela da se izbori za, da dobije slučaj. Dakle, to kod nas još uvijek nije, ali nadam se da će biti uspešno. Došli smo do prava manjina. U toj oblasti je najmanje, dakle, najmanje Srbija zaostaje za ostatkom Evrope, odnosno u ovom delu Poglavlja 23 je najveći stepen harmonizacije. U skladu je sa okvirnom konvencijom Savjeta Evrope o pravima nacionalnih manjina. Posebno smo u Vojvodini svedoci toga da se to apsolutno isprovodi. Apsolutno. Dakle, uslovno rečeno apsolutno, jer ima u prošloj godini došlo do nekih izmjena. Trebalo je da se održe izbori za nacionalne savete nacionalnih manjina u novembru prošle godine. Međutim, ti saveti nisu osnovani u svim opštinama. Dakle, u većini jesu, ali nisu, da to kažem, apsolutno. Ne mislim da je to veliki nedostatak, jer mislim da će se osnovati. Dakle, to nije nešto što je teško ostvarivo, a isto što je dobra stvar jeste da je budžetski fond za manjine povećan. Dakle, to su te izmene koje su krucijalne i koje su zapravo još poboljšale položaj nacionalnih manjina, uključujući i Rome. Sad ćemo malo nešto da kažemo o Romima. Generalno postoji strategija za uključivanje Roma i Romkinja. Postoji već godinama unazad. Ovo je najaktualnija za period 2019-2020. I ono što je uspeh jeste da većina Roma ima ličnu dokumentaciju. Dakle, danas u Srbiji većina Roma ima ličnu dokumentaciju. Ali, od populacije romske dece samo 9% ide u vrtić, a 28% ne romske dece, dakle idu u vrtić. A još više poražavajući podatak jeste da samo 67% romske omladine završi osnovno obrazovanje koje je obavezno u odnosu na 96% neromske populacije. Dakle, bez obzira što oni danas imaju svi ličnu dokumentaciju, jeste se povećao ovaj procenat, ali još uvek, zato su te strategije neophodne za dalje uključivanje Roma i Romkinja u ove neke elementarne aktivnosti poput vrtića i škole za početak. Dakle, dalje ne bih širila raspravu, ali prosto mislim da ima još mnogo toga tu da se uredi. IRL su interno raseljena lica kojih u našoj zemlji, po zvaničnim podacima iz marta ove godine, ima nešto manje od 200.000. I od tih 200.000 imamo još veliki procenat onih koji su još uvek socijalno ranjivi. Svi kolektivni centri su zatvoreni osim jednog i to je jedna oblast na kojoj ima dosta toga da se radi, posebno kada govorimo o ovim rješenjima za raseljena lica sa Kosova i Metohije. Dakle, to je taj poznati u javnosti kao Skopski proces i na regionalnom nivou se rešavaju pitanja ovih raseljenih lica sa Kosova. Ali generalno interno raseljena lica danas u Srbiji imaju nešto bolji položaj nego na primjer 15 godina, ali još uvek im nisu potpuno zaokružena ta njihova prava na koje naravno imaju, koje one imaju. Mislim da je to to. Sada pitanja.